Olja savičević ivančević naša je cijenjena i nagrađivana pjesnikinja i prozna spisateljica iz splita iza nje je sedam zbirki poezije dva važna romana pjevač u noći i o kauboju nekoliko slikovnica i knjiga priča njezine su knjige prevedene na čak 30 svjetskih jezika dobitnica je brojnih domaćih i međunarodnih književnih nagrada Standardan život, knjiga je pjesama u prozi koja objedinjuje Oljine ranije knjige Kućna pravila, Mama safari i Puzzle Rojc koji je Olja objavila ranije pod heteronimom Saška Rojc. Čućemo pjesme koje govore o ljubavi, smrti, strahu, strasti i hrabrosti. Bicikl Neka je slava biciklu. Bicikl i ja smo kentaur između svega što na put kreće, bicikl ima pravu mjeru. Pogotovo u brzini kretanja, u stazi koju daje i uzima, u radosti. U radosti koja nije puka sreća, a nije ni cigansko veselje. Zuj tihi, jednostavni mehanizam. Radost je pitomo srce ove metalne životinje. Slava biciklu koji me iz moje ulice pronio kroz slavoluke zabranjenih hotelskih gradova i plaža uvijek malo brži od čuvara slava biciklu na nizbrdici koji nas je zaslijepljenje suncem i prašinom spasio od seoskih pasa slava biciklu na kojem sam se penjala po ljubav na jedan a potom spuštala po ljubav na drugi kraj grada bez bicikla to nikad ne bih uspjela mlada brza i puna ljubavi. Časti dika brižnom biciklu sa sjedalicom za bebu, kao i onom bez kočnica, onom za vjetrenje suknje po šumskim stazama, kao i onom koji opstaje na asfaltu. A svakako, časti nogari koji si naknadno gradio na naš bicikl. Jer je čim luda vožnja stane, ta mala podrška neophodna za ravnotežu. Svetice, bludnice i lude. Svaka u svome hodočašću dolaze prve putnice. Otvaraju za mandaljena vrata kuća. U bijeloj odjeći bose kroz žitna polja. U šarenim krpama trče kroz gradske sajmove. Tako je dosadno, tako ponižavajuće biti Penelopa. Ne veličajte mi Penelope. Ne veličajte naše sapete matere. One od nas čine prijestupnice, od naše slobode zločin. Slavite svetice, bludnice i lude. Njihovim stopama su putovale u muškarce prerušene, kraljice, gusarke i pjesnikinje. Standardan život. Kava i voda. Vijesti pregledane na brzinu. Vješanje mokrog rublja. Odlazak u trgovinu volim rutinu, ima ritam. Standardan život je ugodan dan bez fabule. Razmičem zavijese i već sam blizu prvim gostima na vrhu restorana. Izgleda kao da doručkujemo na istoj terasi. U prolazu kucnem na prljavo staklo grlici na odvodnim cijevima i spustim joj kruh. Šetnje su duge i u stan uvijek donesem nešto novo. Stvari koje ću zapisati i tako zadržati knjigu ili presnimljen turski film s engleskim titlom i namirnice. Zatim, fotografije prolaznika jer u gradu su ljudi ono što je u prirodi voda. Strankinju ponekad tješe i osmjesi trgovaca, da to su zagrljaje među nepoznatim ljudima. Kad grad predahne i terase se isprazne, a noć ispuni bijelim pticama, širim prozore, brojim udarce krila. Volim rutinu, ritam. Brodska kabina je maternica par kao i uvala u svem tom zibanju slane kućine. Volim utrobu barke. U njoj dijete sanja pustolovine, iako je mračna i prepuna ladičica, ona svjetluca. Kristali soli na okruglim prozorima, sunce preslikava valove pod provom. Minuciozna arhitektura prepuna je ženskih rješenja, kao što je žena prepuna brodskih rješenja. I kad plovimo, mi putujemo u kabini. Čuvamo svoju djecu od vjetra i sunca. Sklanjamo se od oluje. Kuhamo čaj s rakijom za mornare. Kabina je soba za seks. Tijelo koje je na palubi obično u svojoj golotinji, pod provom postaje bolna želja. Zato se i nudisti često oblače kad silaza u kabinu. Unutrašnost broda jedan je od najintimnijih interijera koji postoje. Ali kad ne bi bila u brodu, sličila bi na grobnicu, na krtiću podzemnu izbu na mjestu posvemašnje slobode. Ona je sloboda tajne.